Najveći je projekt Osječkog HNK u ovoj sezoni, a intendant kazališta Božidar Schneider obećao je na današnjem otvorenom radnom sastanku vrhunske uvjete za izvođače. Tragikomedija Mire Gavrana, prema kojoj je nastala opera, izvedena je prvi puta u Americi, no još nikada nije izvedena na hrvatskoj sceni. Kompletan projekt povjeren je Osječkim snagama. Taj projekt smo počeli zajednički raditi prije nekih 5-6 mjeseci. Sanja Drakulić kao kompozitorica, libretist Miro Gavran i ja, i onda su se polako uključivali ostali u rad na tom projektu. Odlična priča, vrlo inspirativna glazba i nadamo se vrhunski kazališni događaj. Radnja opere smještena je dvor hrvatskog kralja Maruna u 10. stoljeću. Fiktivna priča iz vremena iz kojeg je ostalo malo povijesnih tragova vrti se oko umornog kralja i njegovog dvora, te je itekako provokativna i u današnje vrijeme, čulo se danas. Opera ima 17 slika i preko 150 kostima, u njoj sudjeluje 120 izvođača. Po prvi puta radimo i suradnju sa određenom granom industrije. Uključili smo Arenu Pula, trikotažnu kompaniju, koja nam radi dijelove kostima koji simuliraju srednjovjekovne oklope. Tako da je lijepo da radimo tu kombinaciju sa industrijom i njima je to prvi takav projekt gdje uopće rade sa kazalištem. I vidjet ćete, i dijelovi kulisa su isto pleteni koji simuliraju zidove. Tako da u biti radimo jedan drugačiji način, dosta intenzivno tekstilni. Tako da dobijemo tu neku rustikalnost tog perioda i tog vremena. Opera će biti premijerno izvedena u Osječkom teatru 10. travnja u sklopu 26. muzičkog bijenala Zagreb, a u izravnom prijenosu će se moći pratiti u jednom od zagrebačkih kina.